Poštovani gledatelji, permanentna obuka i školovanje pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, kako u zemlji, tako i u inozemstvu, jamstvo su njihove osposobljenosti po NATO standardima za obavljanje najsloženijih zadataka u mirovnim misijama i pružanja pomoći lokalnim zajednicama u zemlji. Ova pitanja, kao i doprinos Oružanih snaga Bosne i Hercegovine regionalnoj suradnji u sustavu sigurnosti i odbrane, bila su između ostalog teme o kojima smo razgovarali s brigadnim generalom Mirkom Tepšićem, zamjenikom načelnika zajedničkog stožera Oružanih snaga Bosne i Hercegovine za operacije. Vlada Sjedinjenih Američkih Država donirala je Ministarstvu obrane naše zemlje vojno-komunikacijsku opremu vrijednu preko 4 milijuna američkih dolara. Dosadašnja pomoć Ministarstvu obrane i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine kroz 20 programa premašila je 65 milijuna američkih dolara. General Patrick de Ruzier, predsjedatelj Vojnog komiteta Europske unije u posjetu Ministarstvu obrane i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. U emisiji govorimo o mapiranju tekućih izazova u izvještavanju medija o pitanjima obrane, temi o kojoj se razgovaralo za okruglim stolom, kojeg su u Sarajevu organizirali Ministarstvo obrane i Centar za sigurnosne studije uz potporu Ženevskog centra za demokratsku kontrolu Oružanih snaga. Zanimljivu priču donosimo i iz Zenice, gdje je Ministarstvo unutarnjih poslova Srednjobosanske županije uz potporu NATO stožera iz Sarajeva organiziralo akciju za osnovce pod nazivom S policijom u kino. O najavljenim i drugim temama opširnije u nastavku 35. emisije Naša snaga. Jedan od temeljnih zadataka pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine je i stalna obuka, što je i uvjet svih uvjeta za izvršavanje profesionalnih zadataka koji se pred njih postavljaju. Raznovrsnost obuke kroz koju unutar naših Oružanih snaga prolaze njeni pripadnici jedno je od pitanja o kojem smo razgovarali s brigadnim generalom Mirkom Tepšićem, zamjenikom načelnika zajedničkog stožera Oružanih snaga Bosne i Hercegovine za operacije. Mi smo u prošloj godini izvršili obuku dvije generacije vojnika, u ovoj godini smo planirali obuku jedne generacije vojnika. U prošloj godini je prošlo obuku 595 vojnika i u dosadašnjem periodu, sada će to biti 14. generacija ove godine, mi smo obučili 3.500 mladih vojnika, što govori o tome da smo preko 50% zanovili sastav vojnika koji je ušao u Oružane snage, što je naravno time se dobilo na vitalnosti, na stručnosti, na dodatnoj energiji i tim tempom ćemo nastaviti i dalje. Kada su u pitanju obuka jedinica, ona se izvodi u jedinicama i ona se završava, najčešće odnosno završava se sa vježbom, odnosno sa tri vježbe gdje su nosioci tih vježbi naše pješadijske brigade. Te vježbe počinju sa vježbom komandnog mjesta podržanom sa simulacijskim sistemom, a nastavljaju se sa terenskom vježbom sa vanjskim ocjenjivanjem, koje izvodimo sve bolje i gdje smo se negdje približili standardima kako to radi se i u zemljama NATO-a. I ove godine ćemo prvi put otpočeti sa obukom naših novih oficira. Znači, završili smo proces selekcije i uskoro ćemo početi sa obukom 30 novih oficira koje smo primili nakon završenih fakulteta i nakon obuke koje ćemo im pružiti od 44 sedmice, oni će dobiti prve oficirske činove i postavit ćemo i na njihove prve dužnosti. Osim spomenute obuke, brojni pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine prolaze školovanje i obuku u inozemstvu. Koliko je ovaj vid nadogradnje bitan i koristan, te koliko doprinosi približavanju NATO standardima, pitali smo našeg sugovornika. U prošloj godini smo imali 26 ljudi upućenih na školovanje, ove godine trenutno je na školovanju 29 lica. Na kursevima je prošle godine prošlo više od 500 ljudi, različitim kursevima raznih oblika u raznim zemljama. Ovo je važno zato što mi na ovaj način, ovi ljudi naši dobijaju dodatna znanja, sposobnosti, školuju se ili kursiraju u međunarodnom okruženju, time ih pripremamo i za angažovanje sutra u mirovnim ili nekim drugim operacijama, pripremamo ih za angažovanje u nekim međunarodnim komandama, pripremamo ih za vojno-diplomatske misije. Tako da u svakom slučaju ovo je vrlo korisna aktivnost i mi ćemo s tim u budućem vremenu naravno nastaviti. Sljedeće što je važno, to je obuka koju izvodimo sa EUFOR-om. Na osnovu naših procijenjenih potreba pravimo zajednički plan
i onda se ta obuka izvodi što između naših jedinica i jedinica EUFOR-a, što se formiraju posebni timovi od strane EUFOR-a gdje se pruža podrška i pomoć našim jedinicama i komandama u razvijanju određenih sposobnosti za koje mi cijenimo da ih treba podići na viši nivo. I još bih naglasio da se imamo obuku naših deklarisanih jedinica. Osim ove vrste međunarodnog angažmana razvija se i regionalna suradnja u oblasti obrane. Ta suradnja je sve plodnija i raznovrsnija. Mi učestvujemo u nekoliko inicijativa regionalnih. Jedna od tih je inicijativa ministara odbrane zemalja Jugoistočne Europe. U toj inicijativi 7 se sastaju ministri odbrane, načelnici generalštabova, zajedničkih štabova, zamjenici. Znači, u raznim forumima se raspravlja o mnogim pitanjima, dogovaraju se buduće aktivnosti, dogovaraju se zajedničke aktivnosti. Druga važna inicijativa je Američko-jadranska povelja A5, u kojoj učestvuje 5 zemalja plus 2 zemlje posmatrači, gdje također u raznim forumima imamo razne inicijative. Neke od tih inicijativa izrode i zajednička angažovanja u inostranstvu, neke izrode zajedničku obuku, razmjenu iskustava. I još jedna koja je za nas važna, to je sastanci načelnika generalštabova, zajedničkih štabova zemalja Balkana B9. Mi ćemo ove godine biti domaćini ove konferencije načelnika generalštabova zemalja Balkana. Ove godine je započeto stvaranje balkanskih medicinskih snaga u kojima smo mi u samom procesu nekoliko godina se do toga dolazilo, učestvovali. Naravno, sad ćemo dati svoje snage koje će biti angažovane pri tome. Kad govorimo o našim oružanim snagama, onda je nužno istaknuti i njihov angažman na unutarnjem planu, a posebno u suradnji s lokalnim zajednicama. Mi sarađujemo usko sa Ministarstvom bezbjednosti i sa drugim agencijama ili snagama kojima je to primarni i prioritetni zadatak civilne zaštite, zaštite agencije, sprovođenja zakona itd. Ono dalje na što mi trebamo biti spremni i što mi radimo, to su razne vrste humanitarnih pomoći. Znači, medicinska evakuacija povređenih u bilo kojoj situaciji ili povređenih kada treba transportovati nekoga brzo do bolnice ili iz jedne bolnice u drugu bolnicu. Dalje, mi smo spremni i po potrebi se angažujemo za traganje i spašavanje. Da li se radilo o izgubljenim licima, da li se radilo o nekoj nesreći itd. Spremni smo i za određene vrste humanitarne, druge vrste humanitarne pomoći koja može biti potrebna i gdje civilno stanovništvo i civilne vlasti bi to zatražile. Ono na čemu se dodatno angažujemo, to je određena vrsta pomoći lokalnim zajednicama ili civilnim strukturama i civilnim vlastima u izgradnji infrastrukture, u podršci određenih manifestacija sportskih, kulturnih, vjerskih itd., što angažujući naše resurse, što angažujući dio snaga. Prošle godine smo pokušali da malo promovišemo naš vojni orkestar i da preko vojnog orkestra da promovišemo mogućnost saradnje oružanih snaga sa raznim institucijama u društvu. Tako da je vojni orkestar naš zajedno sa Muzičkom akademijom u Banja Luci održao 4 uspješna koncerta za građane u 4 grada i evo, to se pokazalo kao vrlo lijep primjer saradnje i mogućnosti. Nastojat ćemo to nastaviti i u budući. Vojno-komunikacijska oprema u vrijednosti od preko 4 milijuna američkih dolara, koju je vlada Sjedinjenih američkih država donirala Ministarstvu obrane Bosne i Hercegovine, još jedna je u nizu značajnih donacija, kojima ova prijateljska zemlja godinama kroz razne projekte podržava razvoj i stabilnost Bosne i Hercegovine. Potvrdio je to, između ostalog, i ministar obrane Zekerija Osmić u svom obraćanju na svečanosti upriličenoj u vojarni Rajlovac povodom uručenja donacije. Program vojne pomoći vlade Sjedinjenih američkih država najznačajniji je program strane vojne pomoći za Ministarstvo obrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine, kojim se od svog pokretanja do danas realiziralo preko 20 programa pomoći, čija je ukupna vrijednost iznosila preko 65 milijuna američkih dolara. It's a symbol somewhat of our good relations with the military here, the Bosnian Armed Forces and the Ministry of Defense.
To je u stvari simbol naše kvalitetne saradnje sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine i Ministarstvom odbrane Bosne i Hercegovine. But that said, I have to say the equipment is also very important for military use, but also for civilian use. I kada to kažem, u stvari želim naglasiti da je oprema važna jako i za vojne svrhe, za vojnu upotrebu, ali i za upotrebu u civilnom sektoru. We're focused on things that expand the capacity. Ono što mi želimo jeste da poboljšamo kapacitete oružanih snaga da bi oružane snage mogle pomagati građanskom društvu u slučaju prirodnih nepogoda, drugih nesreća ili katastrofa, jednostavno da oružane snage rade zajedno sa civilnim društvom, da civilnom društvu, građanima vrate ono što dobivaju. Donirana vojno-komunikacijska oprema dobro će doći pripadnicima Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, posebno pripadnicima postrojbi koje budu angažirane u mirovnim misijama. Vrlo cijenimo privrženost i prijateljstvo Sjedinjenih Američkih Država i ovu donaciju koja će pomoći našim ne samo deklariranim postrojbama, nego generalno Oružanim snagama. Svi znamo da zadaća Oružanih snaga pored obrane zemlje i sudjelovanja u mirovnim misijama jeste i civilno-vojna suradnja, naročito u vremenu kad su prirodne katastrofe i nesreće u pitanju, i u tom smislu smatram da pored sudjelovanja u mirovnim misijama ove radiostanice će naći jako dobru primjenu u slučaju prirodnih katastrofa i nesreća. Na kraju svečanosti ministar obrane Bosne i Hercegovine Zekerija Osmić i brigadni general Mirko Tepšić uručili su otpravniku poslova veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država u našoj zemlji gospodinu Nikolasu Hilu zahvalnicu za doprinos u unapređenju odnosa s ovim državnim institucijama. Oružane snage Bosne i Hercegovine uradile su značajan napredak na svom reformskom putu. Na tom putu predstoji još dosta obveza, a među njima i rješavanje pitanja viškova naoružanja, streljiva i minsko-eksplozivnih sredstava. Pomaci koji su na tom planu učinjeni kroz projekte SECAP i EXPLODE su izuzetno značajni za sigurnost Bosne i Hercegovine. Istaknuto je to i na briefingu o statusu operacije utvrđivanja kvantiteta i kvaliteta streljiva i minsko-eksplozivnih sredstava na lokacijama skladišta streljiva u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine, koji je upriličen u vojarni u Krupi. Briefing je upriličen povodom dolaska generala Patrika de Ruziera, predsjedatelja Vojnog komiteta Europske unije, kojeg su dan ranije sa suradnicima primili najviši dužnosnici Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Tijekom razgovora ministar obrane Zekerija Osmić je između ostalog izrazio nadu da će prijatelji i partneri iz Europske unije i dalje podržavati reformski put i pomoći Bosni i Hercegovini da napravi brže pomake u procesu priključivanja Europskoj uniji i NATO-u. Mi smo i do sada stajali rame uz rame sa Bosnom i Hercegovinom i da ćemo i dalje stajati rame uz rame sa Bosnom i Hercegovinom i njenim oružanim snagama u okviru tih reformskih procesa koje ste spomenuli. Usporedno s operacijom utvrđivanja količina i kvaliteta uskladištenog streljiva i minsko-eksplozivnih sredstava, tijekom koje je do sada od pregledanih 700 tona, a od 25.000 tona koje treba prekontrolirati, utvrđena ispravnost 553 tone, dok je neispravno 186 tona. Vode se i aktivnosti na modernizaciji 4 perspektivna skladišta u okviru projekta SECAP BiH. Predviđeno je da proces pregleda i kontrole streljiva i minsko-eksplozivnih sredstava u skladištima Oružanih snaga BiH bude okončan do kraja 2015. godine. To je jedna odlična ilustracija, primjer partnerskog odnosa između misije, znači OSCE-a i ministarstva. Pa i da pokažemo aktivnosti koje činimo u programu Stopot inspekcije, u programu EXPLODE, u programu SECAP-a, a to sve u cilju da učinimo sigurni naša skladišta, okružje gdje su ona smještena za naše vojnike, za građane Bosne i Hercegovine. Potporu ovim projektima, pored Europske unije koja je za EXPLODE izdvojila 3,8 milijuna eura, daju NATO stožer u Sarajevu, EUFOR, OSCE i UNDP, te Švicarska, Norveška, Danska, Turska, Češka i Liechtenstein.
Prepoznavanje tekućih izazova u izvještavanju medija o pitanjima obrane tema je o kojoj su za okruglim stolom u Sarajevu razgovarali pored predstavnika Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, civilnog društva i novinari. Brojnost sudionika okruglog stola kojeg su organizirali Centar za sigurnosne studije u suradnji s Uredom za odnose s javnošću, Ministarstva obrane i uz potporu Ženevskog centra za demokratsku kontrolu Oružanih snaga, samo su potvrda da su organizatori ove sesije odabrali pravu temu koja je koliko za njih, toliko za medije i javnost važna i zanimljiva. I jednima i drugima, i novinarima, ukoliko poštivaju novinarska pravila i zakone koji vrijede u novinarstvu, i Ministarstvu obrane, ukoliko se poštivaju zakon o obrani službi, važeći zakoni u smislu transparentnosti, trošenja, ponašanja, unapređenja, vođenja karijere, odgovara da svi radimo po zakonu i da svi uvažavamo, znači, onoga drugoga. Da doprinesemo demokratskom nadzoru i kontroli sektora odbrane. To je prva. Drugo, da napravimo jedan interaktivan odnos između onih koji su zaduženi da pružaju informacije, znači institucije vlasti, i mediji koji imaju obavezu i pravo da izvještavaju o ovim pitanjima. Pored toga što mi danas imamo nove medije, moderne, još uvijek najveći dio sadržaja za medijska izvještavanja dolazi iz službi za odnose s javnošću. Stoga je veoma važno da ove dvije profesije koje su jako bliske i kompatibilne uspostave dobru dvosmjernu komunikaciju. Iz tog razloga je ovaj okrugli sto i organizovan i cilj naš je da lociramo u probleme uočene u toj komunikaciji i predložimo moguća rješenja. Uspostavljena suradnja i dostignuta razina između svih segmenata sektora obrane i medija može biti još više unaprijeđena, a sve u cilju, kako se moglo čuti, prevencije štetnih pojava, ali i afirmiranja aktivnosti u sektoru obrane. Naše oružane snage su respektabilni dio društva, one pomažu narodu koji je ugrožen od poplava, od požara, one reprezentuju našu zemlju u svijetu, u misijama mira i one apsolutno zaslužuju da imaju drugačiji tretman. Mislim da vjerovatno i u okviru oružanih snaga i Ministarstva obrane treba da se sagledaju prostor i vrijeme kad i koliko informacija više treba biti prisutno u medijima i svakako biti otvoreniji i transparentniji. Da saradnja treba biti još podignuta na veći nivo, to naravno ne znači da i ovo što je do sada rađeno, taj odnos između novinara i predstavnika Ministarstva obrane, inače sigurnosnog sektora, nije polučio neke rezultate, ali da bi saradnju trebalo unaprijediti, bi svakako. Današnji događaj je od izuzetne važnosti za NATO štab Sarajevo i za podizanje nivoa svijesti građanstva u Bosni i Hercegovini o značaju procesa euroatlantskih integracija. Zato su mediji jako važan stub informisanja svih građana o ovim procesima i događaj ovog tipa trebaju biti kontinuirani proces, zato što mediji moraju biti obrazovani, informisani o ovim procesima kako bi mogli dalje informisati građanstvo na teritoriju čitave Bosne i Hercegovine ovom ključnom pitanju za Bosnu i Hercegovinu. Zato i treba očekivati, kako su tu organizatori okruglog stola i najavili, da će zbog zanimanja medija i javnosti za rad institucija iz sektora obrane ovakvi i slični skupovi i u buduće biti organizirani, a sve u cilju pravovremenog informiranja građana o svim važnim pitanjima vezanim za rad ovih institucija. Razvijajući i njegujući suradnju s lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini, NATO stožer u Sarajevu aktivno se u suradnji s Ministarstvom unutarnjih poslova Srednjebosanske županije uključio i u akciju potpore projektu s policijom u Kino. Neobičan i zanimljiv projekat naišao je na opće zanimanje i potporu onih kojima je i namijenjen, učenika osnovnih škola s ovog područja. Volimo da je policija s nama, jer znamo da ćemo se sigurno osjećati kada su oni blizu nas. Mislim da je ovo odličan projekt i da bi trebalo da ih više bude. Policija je važna da bi nas uputila da budemo oprezni na putu. Policija bi trebala biti češća da nas osigura od drugih ljudi.
koji nisu dobri prema nama. Cilj projekta S policijom u kino, kojeg su sa simpatijama, ali i odgovornošću prihvatili i stariji, je rad policije u lokalnoj zajednici. Projekat Sa policijom u kino je dio jednog šireg projekta Rad policije u zajednici i cilj je da se djeci na primjeren način pojasni neka pažljiva ponašanja u saobraćaju i opasnosti koje sa sobom nose upotreba pirotehničkih sredstava. Na ovaj način postiže se najbolji način u borbi protiv maloljetničke delikvencije, a to je preventiva. Dolazak velikog broja travničkih učenika u Zeničko kino, čime su potvrdili i veliko zanimanje za ovu problematiku, oduševio je i one koji su podržali projekat, predstavnike NATO stožera u Sarajevu. NATO alliance is basically here for peace and security and to promote that. Naravno, NATO se bavi uspostavljanjem mjera sigurnosti, održanjem mjera i sigurnosti i mislimo da je neophodno upravo zbog toga razgovarati i sa mladim ljudima, sa djecom isto tako. Nadam se da će ova djeca ovdje naučiti puno toga i od policije, od ljudi iz policije koji će mi reći nešto više o sigurnosti u njihovim lokalnim zajednicama kako bi se i djeca mogla osjećati sigurnije u svojim školama, u svojim domovima, u svojim sredinama i upravo zbog toga drago nam je da ispred NATO štaba sarađujemo na ovome projektu. Potpora NATO stožera ovom projektu samo je još jedan dokaz opredjeljenja i želje da ovom i drugim aktivnostima doprinese razvoju stabilne, sigurne i prosperitetne Bosne i Hercegovine. Široka lepeza suradnje Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine s lokalnim zajednicama upotpunjena je i kroz projekt Zimski odbojkaški kamp, kojeg je organizirao Federalni odbojkaški savez u suradnji sa ženskim odbojkaškim klubom Sloboda Tuzla Farm iz Tuzle u vojarni Aerodrom Dubrave. Veoma smo sretni i zadovoljni jer i nama je ovo osvježenje da nam dođe 70 mladih dječaka i djevojčica uzrasta 15, 16, 17 godina iz cijele Federacije Bosne i Hercegovine, tako da smo mi zaista učinili sve da se oni osjećaju ugodno u našem okruženju, u našoj kasarnoj i ja se nadam da im je lijepo. Tako su mladi odbojkaši i odbojkašice imali na raspolaganju za treninge veliku sportsku dvoranu, a i druge sadržaje važne za njihove pripreme. Sviđam se uslov za treniranje, velika je dvorana, sviđam se isto što smo stekli nova prijateljstva. Mogu da kažem prvo da ovaj kamp veoma znači značajan za nas učesnike, znači i nas koji treniramo u drugim klubama i dosta doprinosi to taj profesionalni rad znači naših trenera koji su stručno odabrani. Iz ovoga okupljanja ja ću da napravim jednu analizu i da izaberem 15 do 20 što djevojčica, što dječaka, da bi kroz narodni vremenski period pokušao im ubaciti u određene selekcije Bosne i Hercegovine. Moramo reći da ovi kampovi puno znače za tu djecu. Znači, šteta što ti kampova nema više. Znači, da smo u mogućnosti da možemo držati 3 ili 4 kampa, ta bi djeca puno brže napredovala u sportu, a i mislim kao i ljudi. Da njihovo znanje iz odbojke poboljšamo, a ujedno i da ih zbližimo, da se bolje upoznaju, što sport u stvari ima zadaću. Razvijat prijateljstva, razvijat znanja, a Boga mi i ljubav prema svojoj zemlji. Mlade sportaše i sportske radnike prijatno je svojom posjetom iznenadio ministar obrane Bosne i Hercegovine Zekerija Osmić, koji također nije krio zadovoljstvo što se našao u njihovom društvu. Ovo je dobar primjer naše od velike saradnje i načina kako treba da se zajednički radi, djeluje, čuje, razgovara, širi i sport, širi i ono što mi radimo u oružanim snagama. Uz skromne poklone koje je uručio mladim odbojkašima i odbojkašicama, ministar Zekerija Osmić je u svom obraćanju istaknuo da će Ministarstvo obrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine i u buduće surađivati sa sportašima i sportskim organizacijama, pružati im pomoć ovakve i druge vrste i u buduće nastaviti i druge vidove suradnje s lokalnim zajednicama širom Bosne i Hercegovine. Thank you.
Svaka misa u kapeli Sveti Martin u vojarni Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Kiseljaku počinje crkvenim pjesmama u izvedbi Vojničko-crkvenog pjevačkog zbora, jedinog ove vrste u našim Oružanim snagama. O ovom zboru sa zadovoljstvom priča don Jakov Pavlović, brigadni kapelan. Usto, don Jakov naglašava i značaj katoličkog dušebrižništva za duhovni i profesionalni život pripadnika Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Naglasak dušobrižništva nije samo, recimo, kod katolika sakramenti kao takvi i sveta misa koja je jedan od sakramenata, sveta pričest, nego se ovdje radi i o tome da se ljude odgaja, da budu ljudi savjesti. Radi se o tome da se ljude poučava i vjerskim istinama. I ako se te vjerske istine žive, onda sutra možemo imati i hrabrog vojnika i vojnika vjernika, vojnika koji će svoj posao obaviti savjesno, a to je u stvari najvažnije, da bude čovjek i da bude vojnik. Imati mogućnost upražnjavanja vjerskog života u vojarni, pogotovo ako se ima i kapela u krugu vojarne, za vojnike predstavlja posebnu važnost. Mene kao osobu ovdje dolazak četvrtkom ispunjava, gdje se trebam približiti mom gospodinu koji me je otkupio, to jest mom Isusu, i gdje uviđam u odnosu na njegov život koliko sam slab, koliko sam grešan, i jednostavno on je put koji trebam slijediti kao obiteljski čovjek i kao vojnik. Kako meni, mislim da svima ovdje u našoj vojarnoj puno znači što imamo ovdje naš kapelcu Svetog Martina, gdje možemo da obavljamo i da se duhovno obnavljamo uz misno slavlje. To nam mnogo znači. Za kraj ove kiseljačke priče još nešto o Vojničkom crkvenom pjevačkom zboru. Već se za zbor čulo, bilo je gostovanja, a i bit će ih za vjerske prigode, što posebno raduje sve njegove članove, a posebno i to s razlogom don Jakova Pavlovića. Uspješna suradnja pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine sa EUFOR-om na profesionalnom vojnom planu nadopunjuje se kroz sportska natjecanja. Tako je u Butmiru upriličen i susret u malom nogometu između ekipa operativnog zapovjedništva naših Oružanih snaga i EUFOR-a. Susret je bio zanimljiv i dinamičan i protekao je u pravoj sportskoj i prijateljskoj atmosferi. Potvrdili su to i sami sudionici. Suradnja između Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i EUFOR-a je danas zaista na jednom partnerskom odnosu. Osim što planiramo obuku, što planiramo i provodimo vježbe zajedno, mi danas imamo časnike iz EUFOR-a koji zajedno s nama rade u operativnom zapovjedništvu, a evo i ovi sportski događaji pokazuju kako se razvija prijateljstvo, partnerstvo, a ja bih rekao i povjerenje koje je najvažnije za uspjeh. I vrlo sam zadovoljan kako sam surađivao sa Oružanim snagama Bosne i Hercegovine, prije svega po pitanju sportske aktivnosti. Mislim da će mi ovaj današnji susret biti prilika da još pokažemo svoje sportske vještine sa našim dragim kolegama iz operativne komande. Pobjeda u ovom susretu pripala je ekipi operativnog zapovjedništva Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Međutim, bez obzira na to, kako ističu akteri susreta, važnije od samog rezultata je druženje i svakako i sportsko nadmetanje kojeg će i u buduće biti u malom nogometu, ali i drugim sportovima.